Zašto mi imamo 26 milijardi intervencija politike vlade, dakle mi interveniramo da vi plaćate struju nekoliko puta manje nego što bi platili da nismo, da plaćate plin nekoliko puta manje nego što biste plaćali, da su vam naftni derivati jeftiniji nego što bi bili da pustimo tržište, da pomažemo socijalno ugroženima, da pomažemo umirovljenicima, pomažemo poljoprivrednicima, pomažemo ribarima, pomažemo ne znam, obiteljima, gradovima, općinama, fakultetima, školama, dječjim vrtićima, bolnicama, domovima za starije. Svima država pomaže u ovoj krizi. Pa ne radimo mi to zato jer su globalne okolnosti nepromijenjene. Nego zato što je Rusija izvršila brutalnu agresiju na Ukrajinu, gdje su deseci tisuća ljudi poginuli, gdje su milijuni izbjeglica, gdje se bombardira i granatira sva infrastruktura kritična, energetska, prometna, kako god hoćete, gdje svaki dan su ljudi pod uzborama, gdje imaju redukcije struje, gdje su milijuni izbjeglica otišli u zemlje Europske unije i gdje se cijeli Zapad solidarizirao bez presedana. I od svih članica Europske unije, da Hrvatska, koja ima svježe iskustvo, svih nas koji se sjećamo situaciju od prije 30 godina, ima na sceni političke aktere, imaju problem sa čim? Sa dva časnika u zapovjednoj strukturi, sa 80-ak instruktora u rotacijama u Poljskoj i Njemačkoj ili do 100-tinjak Ukrajinaca u Hrvatskoj. E, ja to ne razumijem. Uz najbolju volju ja ne razumijem političku logiku onih koji imaju neku rezervu. Ja nisam čuo niti jedan valjan, logičan i razuman argument, osim ako je ono što oni nama demonstriraju, ja pokušavam dokučiti u čemu je catch, jer oni to nama demonstriraju kako biti protiv zdravog razuma i logike, ali ipak zadovoljni jer smo protiv prijedloga HDZ-a. Nema drugog. Je li to demonstracija nekakve strategije za iduće parlamentarne izbore? Reći ćemo da je sada dan, a ne da je noć. Ok, onda recite da je to. Recite otvoreno o čemu se radi. Ne tražimo mi ovdje da mi dođemo do 101, nego ćemo gledati ko je taj koji je pljeskao Stefančuku sad, prije mjesec i po dana, ovacije davao predsjedniku Vrhovne Rade, slikao se selfijima, a onda kad je trebalo dignuti ruku za nešto što je ovoliko malo u odnosu na što smo dali, e onda nije. Njega treba pitati. Tamo je teret odgovornosti. Nije teret na nama. Mi smo ok, parlamentarna većina, svi su vam za. Ja garantiram za 77. Ne garantiram za ove druge. Oni moraju sebe zapitati što će odlučiti. Kao, pazite ovo sad, kao članica EU, NATO-a, Schengena i Eura. Razumijete? Slobodni, imaju slobodan izbor. Tu su, Branko razgovara s njima, pita. Hik rodos, hik salto.